Stanje sigurnosti u prošloj godini na području Posavskog kantona ocijenjeno je zadovoljavajućim sa tendencijom prelaska u stabilno. Od 336 prometnih nesreća, 2/3 su se dogodile na području općine Orašje. Poginule su 3 osobe, a godinu prije njih 14. Evidentirano je i manje slučajeva kršenja javnog reda i mira, najčešće drskim ponašanjem, tučom i omalovažavanjem službenih osoba. Vrlo često sastančim sa kolegama istog ranga da uzajamno razmenjujemo podatke i informacije i odgovorno tvrdim da smo mi jedno od najsigurnijih područja unutar federacije. Ovih dana trebao bi ponovo proraditi stacionarni radar na magistralnoj cesti Tuzla-Orašje. Prije 3 mjeseca nepoznati počinitelj iz puške je pucao u radar i od tada više nije u funkciji. Popravak će koštati 75.000 maraka. Mi smo došli do podataka ko je počinitelj tog kaznenog djela. Mi smo poduzeli aktivnosti u smislu da se uputi tužiteljstvo izvješće protiv te osobe. Nešto što tehnički može biti kao u privremena smetnja jest da on privremeno radi u inozemstvu, da on uvijek ovdje nije dostupan i mi čekamo okončanje postupka. Unatoč tomu i stanje kriminaliteta ocjenjeno je zadovoljavajućim. Od 486 prijavljenih, najviše kaznenih djela se odnosilo na imovinske delikte, krađe, oštećenja tuđih stvari i lakše ozljede.